Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite središnje vijesti. Vlada se odlučila na dosad neviđenu intervenciju u tržište. Naime, od danas vlada fiksira maržu trgovaca naftnih derivata i privremeno smanjuje trošarine na dizelsko i benzinsko gorivo kako bi ublažila rast cijena. Vlada je također na današnjoj sjednici udovoljila i zahtjevu DORH-a te skinula imunitet ministru Aladroviću. Vlada očekuje da će cijena dizela od sutra biti 12 kuna i 53 lipe, cijena benzina 12 kuna i 19 kuna po litri, a plavog dizela 8 kuna i 4 lipe. Premijer Plenković kaže kako bi bez vladine intervencije benzin stajao 13 kuna i 28 lipa, dizel 13 kuna 71 lipu, a plavi dizel 8 kuna i 81 lipu. Ako bismo išli s produljenjem fiksiranja maloprodajne cijene, mnogi distributeri na tržištu suočili bi se sa situacijom da posluju s gubitkom, a to bi posljedično moglo dovesti i do zatvaranja nekih maloprodajnih mjesta, dakle benzinskih postaja. Kako bismo izbjegli takvu situaciju, ovim konceptom u kojem danas pristupamo olakšavanju ove situacije za naše građane i za naše gospodarstvo, omogućit ćemo njihovo daljnje poslovanje, tu mislim na distributere, i to uz fiksiranje ukupne marže za dizelsko gorivo i benzinsko gorivo na 0,75 lipa po litri i 0,50 kuna po litri za plavi dizel. Dakle, benzin i dizel 0,75 lipa, marža 0,50 kuna po litri za plavi dizel. Kako je dodao, izmjenama uredbe o trošarinama država je na rok od 90 dana smanjila iznose trošarina na dizelsko i benzinsko gorivo. Na taj način želimo pridonijeti smanjenju cjenovnog udara na naše građane, a to prema našim izračunima će doći otprilike do smanjenja prihoda državnog proračuna od trošarine na energente preko 150 milijuna kuna. A vlada će danas donijeti odluku kojom će temeljem zahtjeva USKOK-a skinuti imunitet ministru rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Josipu Aladroviću. No premijer je u svom uvodnom govoru poslao poruku pravosudnim tijelima. Želim na kraju konstatirati u ime vlade da će eventualnu krivnju ovih kolega utvrđivati sud. Ako slučajno to sud ne utvrdi, osim nepovratno nanesene štete članovima vlade o kojima se radi, to će biti jako loše i za opću percepciju i za povjerenje u tijela kaznenog progona, a i za pravosuđe u cjelini. 12. je dan ruske invazije na Ukrajinu. U tijeku je treći krug mirovnih pregovora Ukrajine i Rusije. Rusija je uoči toga ujutro najavila prekid napada i otvaranje humanitarnih koridora za izlazak civila iz okruženih gradova. Međutim, stanovništvo će propuštati samo na teritoriji Rusije i Bjelorusije. Odluku je ukrajinska strana nazvala duboko nemoralnom. Istovremeno su nastavljeni napadi na ukrajinske gradove Kijev, Harkiv, Sumi, Mikolajev i Mariupolj. U Hersonu na jugu Ukrajine oko 30 kamiona opskrbljenih pomoći nije moglo ući zbog sukoba koji su u tijeku. Na drugim mjestima ponestaje zaliha vode i osnovnih lijekova, uključujući psihijatrijsku bolnicu u Borodijanki, oko 60 km od Kijeva u kojoj se nalaze stotine pacijenata. Deseci tisuća ljudi zarobljeni su u Mariupolju, Kijevu i drugim gradovima koji bi se uskoro mogli naći u ruskom okruženju. Od 15 sati počeo je novi krug pregovora Rusije i Ukrajine, a u četvrtak bi se u Turskoj trebali sastati ruski i ukrajinski ministri vanjskih poslova. Dok pregovori traju, stotine tisuća ljudi u Ukrajini odsječene su od pomoći za spašavanje života zbog vojnog okruženja gradova, objavio je UN. Najmanje 1,5 milijuna ljudi napustilo je svoje domove od početka rata. Istovremeno se nastavljaju napadi na više ukrajinskih gradova. Premijer Plenković na današnjoj sjednici vlade rekao je kako je Hrvatska primila nešto više od 2500 izbjeglica, ali kako smo spremni primiti ih i više. Hrvatski premijer naveo je da ukrajinske izbjeglice imaju po zakonu o međunarodnoj i privremenoj zaštiti pravo na boravak, iskaznicu, osnovna sredstva za život i smještaj, zdravstvenu zaštitu, osnovno i srednje obrazovanje, informacije o pravima i obvezama,
rad bez dozvole za boravak i rad ili potvrde o prijavi rada, spajanje obitelji te slobodu vjeroispovijesti. Brojni pojedinci, građani i organizacije skupljaju sve što se skupiti može za Ukrajince, bilo one koje su trenutno u žarištu rata, bilo one koje su izbjegli u našu zemlju. Valu dobrote pridružila se i Hrvatska liječnička komora. Više u prilogu. Kad zagusti kao Ukrajincima, svaka je pomoć dobrodošla, pogotovo od onih koji mogu nešto dati. Pa je tako i Hrvatska ljekarnička komora počela skupljati novčane donacije. Ovim putem pozivamo sve građane da se jave, sve firme, znači i pravne i fizičke osobe. Sami podaci o žiro računu na koji se mogu platiti sredstva su dostupni na stranicama Hrvatske ljekarničke komore, to je www.hljk.hr. A intencija je bila, isto kao vjerujem i svi, zgroženi smo ovim ratom koji se dogodio ovako doslovce preko noći. Htjeli smo poduzeti nešto da koliko možemo da pomognemo tim ljudima koji tamo stradaju. U Ukrajini je trenutačno najveća potreba za priborima, prve pomoći zavojnim materijalom, infuzijama i naravno lijekovima protiv bolova. Očekujemo da svaka firma da onoliko koliko dati može, isto kao i svaki građanin. Građani i tvrtke koje nemaju veze s farmaceutskom industrijom mogu donirati novac, a s druge strane moćne i bogate farmaceutske kompanije mogu dati i novac i lijekove. Pa gledajte, mi imamo neke naše želje koje nisu skromne. Mi očekujemo da ćemo skupiti više milijonske iznose, ali evo svjesni smo krize koja jača i okrenuli koja je potaknuta ovim ratom. Tako da uistinu svaka firma, svaki pojedinac neka donira koliko može, a mi ćemo od toga nabaviti lijekove po najpovoljnijim mogućim cijenama. Akciju dakle organizira Hrvatska ljekarnička komora u suradnji s civilnom zaštitom, odnosno MUP-om, koji će provoziti donacije u Ukrajinu, a prvi transport prema toj zemlji planiran je kroz tjedan dana. Preko krovnog europskog udruženja farmaceuta je stigao popis. Oni su u konstantnoj koordinaciji sa Ukrajinskim ministarstvom zdravstva. Mi smo se na razini države iskoordinirali, dobili potporu Ministarstva unutarnjih poslova i odlučili što prije moguće poduzeti korake da tamo dostavimo nužne lijekove i medicinske proizvode. U ovoj akciji pod nazivom Hrvatski ljekarnici za Ukrajinu pozivaju se svi dobrog srca da se dozovu, a više informacije možete pronaći na stranicama Hrvatske ljekarničke komore. Hrvatska ljekarnička komora samo je jedna u nizu onih koji imaju želju pomoći. U cijeloj Hrvatskoj danima se prikuplja humanitarna pomoć za Ukrajinu. Volonteri pripremaju pakete s potrebnim namirnicama, a odnedavno je oformljena i telefonska linija na kojoj se mogu dobiti informacije o stvarima koje su potrebne Ukrajincima. Otvoreni su i računi na koje je moguće uplatiti novčanu donaciju. Za sada je ipak naglasak na novčanoj pomoći kako bi lokalne humanitarne organizacije mogle same nabaviti ono što im je potrebno. Provjerili smo jesu li Zagrepčani se uključili te na koji način su odlučili pomoći. Evo što smo doznali. Jeste se na koji način uključili u humanitarnu pomoć Ukrajini? Jeste na neki način ili donirali sredstva ili ponudili? Nisam, baš sam jučer donirao neke kune kad sam bil na izletu kod Bjelovara dole. To je bila organizirana neka akcija tamo? Da, to je, umirovljenici su skupljali i takne. Da, ja sam iz Kosova, ja sam iz jednog gradića Klina, pa mi smo skupljali ono što možemo skupiti za pomoć. Kod nas ima i ljudi koji žele ići tamo pomoć, sad se zna kako ih doma. Jer znamo mi šta je rat. Kosovo, Hrvatska, Bosna znaju šta je rat. Ja ću to isto učiniti. Sam velim na putovanju, sam u Zagreb danas, pa tako zaslužuju da im pomognemo. Kao što si oni nama kad smo mi proživljavali sličnu situaciju. Nisam. A jel planirate? Pa u kvartu će se raditi neko skupljanje, ne, pa ćemo poslije gore neke. Jesmo, u knjižnici smo skupljali u biti potrepštine higijenske za djecu. I ono što smo mogli ovako kao knjižnica, skupili smo dosta naših bojanki, smo poklonili i flomasteri i bojice i tako da i bar malo ih razvedrimo. Sve na razini knjižnice ili ste se vi kao zaposlenici organizirali? Mi kao zaposlenici. Ne. A jel imate možda u planu? Ne. Zbog čega? Tako. Nema nekog posebnog razloga, ali ne. Još ne. A u planu vam je? Možda da.
Molim se svaki dan i to da što prije prestane i žao mi jer smo prošli to sve. Tako da, svaka pomoć je dobrodošla. Jedino s molitvama u srcu, tako im mogu pomoći. To mogu, a ovo drugo, eto, i susjećam s njima da što prije završi taj krvoproliće nevinih. Skupljali smo novac preko župnika za Ukrajinu, za te tamo jadne što se, eto, jadni ljudi, da, jesmo. O kojoj župi ste rekli? Virovitica, Špišić Bukovica, župa Ivana Krstitelja je skupljala isto novac za Kijev, za Ukrajinu, u biti ne znam preko župe, jel, Požeške, da. Svi su, djeluju normalno. Ne. Jel imate možda u plan? Ne, nemam love, niš, evo. Mi smo se uključili u kršćansku pomoć i molimo se svaki dan za Ukrajinu. I za Ukrajinu, i za Rusiju, i za cijeli svijet. Da svijet bude bolji i da rat stane. I da ljudi budu bolji. I da oružje se toliko ne proizvodi. I uključeni smo molitvom svaki dan. Nisam se uključila. Možda u planu nekom? Pa, ne znam, ako će škola nešto skupljati, onda da, kao ovako ne baš. Se organizira na nekoj više razine. Da, tako neko. Povodom obilježavanja Dana žena u Zagrebačkom tehničkom muzeju Nikola Tesla traje izložba rodno-inkluzivne tematike Žena i tehnika. Izložba uključuje priče o istaknutim znanstvenicama, ženama koje su probijale društveno nametnute barijere i istaknule se u stereotipno muškim zanimanjima. Pogledajte u prilogu. U fokusu izložbe su anonimne žene koje su usprkos tome što su bile osuđene na drugorazredne, repetitivne, slabo plaćene poslove, uspjele zadužiti znanost. Bez njihova doprinosa znanost i tehnologija kakve danas poznajemo, bile bi bitno drugačije. Muzeji već odavno, gotovo četvrt stoljeća, nisu neutralni. Nekad je slika muzeja bila neutralnost u ovim društveno-političkim pogledima na svijet i na društvo. Muzeji to više nisu i ne mogu biti, jer nas stvarnost svakodnevno upozorava i vodi ka tome da moramo otvarati određena pitanja. Ono što je bio cilj izložbe je ne samo izlaziti sa nekim istaknutim imenima, više ili manje poznatim, nego isto tako i ispričati i dati jedan društveno-povijesni kontekst i nekako usmjeriti pažnju i na sve one žene koje su itekako participirale i doprinjele razvoju znanosti i tehnike, ali o njima nemamo dovoljno saznanja. Tim povodom zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec i predsjednica Povjerenstva za ravnopravnost spolova grada Zagreba Rada Borić posjetile su izložbu na kojoj su komentirale i trenutni položaj žena u društvu te ukazale na visoku stopu femicida. Bugarska znanstvenica Marija Gabriel izjavila nešto jako zanimljivo. Rekla je da ne samo zbog dugogodišnjih predrasuda, dugogodišnjih stereotipa žena vezano u znanost i tehnologiju, da je još važnije nevidljivost žena koje su doprinijele znanosti i tehnologiji, pa onda nemamo niti uzora, to jest djevojčice i mlade žene nemaju ni uzora za znanost. Dolenec je naglasila kako se rodni stereotipi često nesvjesno razvijaju već u vrtićkoj dobi, čime već tada usmjeravamo djevojčice i dječake u određena zanimanja. Upravo zbog toga su ovakve izložbe važne da učine žene vidljivim na svim područjima. Ima sad već puno žena u puno profesija, ali one su još uvijek najčešće u onog što bi nazvali ulozi pomagačice. Dakle, negdje vrše ključne funkcije i u znanosti, i u tehnologiji, i u politici, i u biznisu. Zapravo gdje god pogledate, naći ćete uspješne, kreativne, obrazovane, sjajne žene koje obavljaju ključne funkcije, ali kažem uvijek ono jedan korak iza vodeće pozicije. Negdje je pomalo u sjeni. Tako da bih htjela ovu priliku zapravo posvetiti tome da kažem da nam svima za 8. mart želim da izađemo iz sjene. Dolenec je također zaključila kako se rodna ravnopravnost nikada neće dogoditi, već da se za nju moramo izboriti i svim ženama poručila. Živjela ženska solidarnost i sretan nam 8. mart.
A na cestama Sisačko-moslavačke županije proteklog vikenda dogodilo se 5 prometnih nesreća. Velikogorička gradska knjižnica priprema posebnu akciju povodom svog dana. Doznajte i koja su 2 proizvoda dobila posebno priznanje Europske komisije. Ministarstvo poljoprivrede priopćilo je da je zagorski bagremov med dobio europsku zaštićenu oznaku izvornosti, a zagorski štruklji europsku zaštićenu oznaku zemljopisnog podrijetla. Time su ova 2 naziva proizvoda upisana u registar zaštićenih oznaka izvornosti i zaštićenih oznaka zemljopisnog podrijetla, te zaštićena na području cijele Europske unije. Ova oznaka na ambalaži potrošaču jamči kupnju autentičnog proizvoda, a uz nova 2 registrirana naziva Hrvatska sada ima 35 poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda čiji je naziv zaštićen u Europskoj uniji, čime se svrstava na 7. mjesto na razini Europske unije. Proteklog vikenda na području policijske uprave Sisačko-moslavačke dogodilo se 5 prometnih nesreća, 3 na području Siska te po 1 na području Petrinje i Hrvatske Kostajnice. U jednoj prometnoj nesreći s ozlijeđenima jedna osoba je teže ozlijeđena, a 4 osobe lakše, dok je u 4 nesreće nastala samo materijalna šteta. U prometnim nesrećama na području Petrinje i Hrvatske Kostajnice kod vozača je utvrđena alkoholiziranost u koncentraciji od 1,06 te 0,98 promila. Velikogorička gradska knjižnica sutra obilježava svoj dan, povodom kojega poklanja besplatan upis. Novi korisnici mogu se uz predočenje osobne iskaznice ili u slučaju djece zdravstvene iskaznice besplatno upisati u jednom od 3 odjela knjižnice. Središnjem odjelu za odrasle, u područnoj knjižnici Galženica ili u dječjem odjelu i to tijekom radnog vremena knjižnice od 8 do 19 sati i 30 minuta. U gradskoj knjižnici nisu zaboravili ni na sve vjerne korisnike, pa će tako odabrati 3 najčitača i nagraditi ih jednogodišnjim besplatnim članstvom. Vlada, kako je rečeno u našem prvom prilogu, fiksira maržu trgovaca naftnih derivata i privremeno smanjuje trošarine na dizelsko i benzinsko gorivo kako bi ublažila rast cijena. Vlada očekuje da će cijena dizela od sutra biti 12 kuna 53 lipe, cijena benzina 12 kuna 19 lipa po litri, a plavog dizela 8 kuna i 4 lipe. A bez vladine intervencije benzin bi stajao 13,28, dizel 13,71, a plavi dizel 8,81 kunu, rekao je premijer Plenković na današnjoj sjednici vlade. Od ponoći će prosječni rezervoar benzina tako biti skuplji za 40-ak, a dizela za 60-ak kuna. Spremnik od 50 litara autoplina mogao bi biti skuplji 25 kuna. Upravo je drastičan rast cijena razlog velikim gužvama na benzinskim crpkama koje je zabilježio i naš snimatelj Tomislav Čuveljak.
Izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić objavio je popis igrača za prijateljske utakmice protiv Slovenije 26. ožujka te Bugarske 3 dana kasnije u Kataru. Među vatrene se vratio Šime Vrsaljko, koji u kockastom dresu nije igrao još od završetka prošlogodišnjeg eura. Vatrene u studenom očekuje svjetsko prvenstvo u Kataru, a sada će vidjeti kako im ta zemlja leži u 2 prijateljska susreta. Tih 8 dana smo zamislili kao jedan dobar team building, jedno druženje, da se malo više zbližimo jer imamo nekolicinu igrača koji su tek odnedavno s nama. Uvijek do sad kad smo se okupljali bio je veliki pritisak, imperativ rezultata. Naravno i sad ostaje taj imperativ, ali bit će malo opuštenije. No neće biti samo opuštanja, izbornik je ove utakmice odlučio iskoristiti kako bi isprobao sustav 3-5-2. Pokušat ćemo u Doha igrati sa 3 igrača u zadnjem redu, obje utakmice, ali to ne znači sad da ćemo mi promijeniti sistem u globalu, nego da probamo jer sad prvi put imamo vremena za više treninga i da pokušamo to primijeniti taj način igre. Za igru još nisu svi u potpunosti spremni, a Dalić je istaknuo koji ga problemi muče. Lovren nije u utakmicama, on je u treningu. Ne znam koliko će biti spreman za igrat tamo, ali svakako ide s nama u Dohu. Ovo kolo su Majer i Perišić preskočili zbog više preventive nego zbog ozljeda, jer imaju sad ovaj tjedan evropske utakmice. Vrsaljko je sinoć dobio udarac u kuk, dosta bolno, ali po njemu, po one prve reakcije, da to neće biti opasno, da će to biti za koji dan sve skupa dobro. Vrsaljko je prvi put među vatrenima nakon prošlogodišnjeg europskog prvenstva. Pa ono što je osnovna stvar, što je najvažnije, da Šime Vrsaljko ponovo igra. Igra u dobroj formi, ima kontinuitet utakmica, zdravlje i on sad igra onako kako bi trebao za reprezentaciju. Ovakvog Šimu Vrsaljka treba reprezentacija, trebam ga ja i ja očekujem od njega još više i bolje utakmice. Mi smo razgovarali, obavili smo razgovor on i ja, sve u redu, tu nema nekih velikih problema, Šime na raspolaganju reprezentaciji. A reprezentacije Slovenije i Bugarske naši su protivnici, iako izbornik želio neka jača imena. Ja sam htio jednu malo jaču utakmicu, jednu malo slabiju, ne podcjenjujem protivnike, ali nije se to poklopilo zbog organizacije turnira. Igramo sa Slovenijom i Bugarskom, protivnici koji nisu onaj top level koji smo igrali mi prije, ali sigurno utakmice koje nose svoju težinu i mi moramo biti u njima jako dobri, kvalitetni da ostvarimo dobar rezultat. Dobar rezultat vatreni će loviti 26. ožujka protiv Slovenije te 3 dana kasnije protiv Bugarske. I stigli smo do vremenske prognoze. Iako ožujački noćni minusi i dalje ne popuštaju, danju je, iako prohladno, uglavnom sunčano. Pogledajmo detaljnije kakvo nas vrijeme očekuje sutra. U Zagrebu će biti djelomice sunčano, vjetar umjeren, lokalno i jak sjeveroistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od -3 do 0, a najviša dnevna od 6 do 8 celzijevih stupnjeva. U ostatku Hrvatske u unutrašnjosti će biti promjenjivo oblačno, ponegdje u slabu kišu i susnježicu, a u gorskim područjima snijeg. Bit će i sunčanih razdoblja. Na Jadranu pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu na oblaku. Puhat će umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, mjestimice s jakim udarima, a na Jadranu umjerena do jaka bura podno Velebita i Biokova s solunim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka od -6 do -1 uz obalu od 0 do 3, a na jugu i otocima od 3 do 7. Najviša dnevna temperatura u nizinama uglavnom između 4 i 8, u gorju od 0 do 3, a na Jadranu od 8 do 11 celzijevih stupnjeva. Dan će biti uglavnom manje oblačan nego prethodnih dana, što će se pozitivno odraziti na raspoloženje kod svih ljudi. No jutro će u cijeloj zemlji biti hladnije od nekoliko prethodnih, pa se kronične bolesnike i dalje upozorava na zaštitu od hladnoće. Mjestimična oborina na granici kiša i snijega u središnjoj Hrvatskoj upotpuniti će dojam hladnog dana. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Želimo vam ugodan nastavak večeri. Ostanite i dalje uz E1 televiziju i doviđenja.